I'm a flaco doji. Znači, ravanac nakon izlaska sunca. A, kako je čarobno jutro buđi, znači crku tom ptica. Fenomenalno, znači jutarnji izlazak sunca. Ovo je posljednji dan koji će biti bez kiše. Znači, juče je bilo pola-pola. Malo kiše, malo sunca. Danas će biti cijeli dan sunčan. Idemo, znači, odmah doručak, dobar doručak u prirodi. Zatim idemo odmah gore. Neka se osuši ona drvena ležaljka. Bilo je dosta jutro s roseo. Ovdje je bilo vedro, zatim idemo na sunčanje cijeli dan, od izlaska do zalaska sunca. Eko Ćok! Eko! A, ispada još je zelenila, ovo je stvarno.